probamo dobiti odgovor na to pitanje crtanje mete na sebi. Odgovor, može li ako Rusija neće direktno da pošle rakete da se napadnu američke baze, imali šanse da budu francuske? Vidimo da se Makron mnogo više gura u taj sukob od Bajdena ili od bilo kog drugog Amerikanca. Rusi su na neki način već dosta briga zadali Makronu i njegovoj politici, s obzirom da su faktički istisnuli Francusku iz velikog broja zemalja Afrike, gde je do sada sve bila prisutna francuska vojska, i ta stega kolonijalizma, odnosno neokolonijalizma, gde države koje su nekada bile francuske ili britanske ili nemačke, čije god kolonije u tom delu sveta, formalno više nisu kolonije, formalno su samostalne države, ali je strana vojska, vojska tih evropskih zavojevača, i dalje prisutna na njihovom tlu. I dalje su njihova prirodna bogatstva u rukama stranaca i dalje su prinuđeni bili da... Jedno je istisnuti, izvinjam se, jedno je istisnuti te vojske, istisnuti njihove namere, njihove težnje iz neke, a drugo je vratiti ih nazad u kovčezima. Ali pazite, mi ovdje sad govorimo o tome gde će najviše i na koji način će najviše da ih zaboli. Vidimo da je Rusija uradila ono što je u velikoj meri zabolilo Makrona i grupaciju ljudi oko njega. Jer su ih istisnuli iz zemalja iz kojih su Francuzi izvlačili ogromna prirodna bogatstva sa bednom nadoknadom, znači gde je rudna renta bila izuzetno niska. Naprimjer, vidimo da je nakon onoga što se dešavalo u tim afričkim zemljama, samo još to da napomenem, ne samo da su francuske baze, te koje su faktički već sada napuštene i opustele, u Maliju, u Burkini Faso, Centralnoj Afričkoj Republici i drugde, već se to isto dešava i sa američkim bazama. Znači, više se niko na ovom svetu, ili vrlo retko ko, se pribojava Sjedinjenih Američkih Država. Jer znaju da je njihova moć sada znatno manja nego što je bila pre 10, 20 ili 30 godina. A moć zemalja koje su suprotstavljene tom vašingtonskom hegemonizmu je u velikoj meri ojačala, kao što su Rusija, Kina i druge zemlje. Dakle, suština je u tome, treba voditi slobodarsku, suverenističku politiku. Ne treba biti neprekidno opterećen time da smo mi mali, da moramo neprekidno da radimo nešto što će nam reći neko iz Brisela ili Vašingtona, jer to nam pokazuju primjeri, recimo, afričkih zemalja. Pazite, ako može jedna Burkina Faso, ako može jedan Esvatini, to je minijaturna država, možda je malo veća od Liechtensteina, koja se nalazi u Južnoj Africi, ako može jedan Esvatini da u Jedinim nacijama neprekidno glasa za one odluke koje idu u prilog Rusiji, a ne idu u prilog Sjedinjenim Američkim Državama, onda to treba da predstavlja putokaz i nama i mnogim drugim državama širom sveta. I sad da se vratim na ovo što ste me pitali. Ja vjerujem da će se Rusija rukovoditi onim što je Putin pre neki dan rekao, a to su asimetrični odgovore. Znači, nemojte očekivati da će onog trenutka kada američka ili francuska raketa doleti do nekog ruskog grada, bio to, ne znam, Belgorod ili Kursk ili Melitopol, nemojte očekivati da će raketa da se pojavi, ruska raketa ne znam, u Parizu ili Berlinu ili u Vašingtonu. Neće se to desiti, barem ne sada. Ali će na drugačiji način Rusi da im odgovore tako da će ih više zaboleti, a da neće moći oni da uzvrate Rusiju na način koji će Rusiji predstavljati veću štetu. Dakle, jedan od načina je taj davanje oružja ili naprednih tehnologija onim zemljama koje Sjedinjene Američke Države doživljavaju kao svoje neprijatelje. Jedna od tih zemalja je Severna Koreja. Šta je Putin sada rekao? Mi ćemo razvijati svoju saradnju sa Severnom Korejom, ma šta ko misli o tome. I zanimljivo je da je nakon posete severnokorejskog lidera Rusiji, to je bilo pre nekoliko mjeseci, odjednom je Severna Koreja, gle čuda, uspjela da lansira hipersoničnu raketu. Šta nam to govori? Slučajno. Dakle, takvih slučajnosti će biti sve više i više.